Danas imamo sasvim svježe vijesti, van koje ni slučajno ne smijete propustiti. Pogađajte samo, ima veze s velikom zvijezdom svjetskog nogometa i našim dragim Dinamo Zagrebom. Ali polako, još nećemo sve otkriti sada, zadržat ćemo malo misterija u zraku. Prije nego što se upustimo u ovu vruću temu koja je na svim naslovnicama, pretplatite se odmah na naš kanal i aktivirajte obavijesti kako biste bili prvi koji će biti u toku s najnovijim vrućim novostima izravno iz pećnice. Ne želite propustiti ovo, zar ne? Zato ne gubite vrijeme i osigurajte svoje mjesto ovdje s nama. Evo ga, ljudi! Veterana i zvijezda svjetskog nogometa, nevjerojatni Luka Modrić, je na svim naslovnicama. S 38 godina i titulom zlatne lopte u svojoj biografiji, majstor je gotovo na kraju svog ugovora s Real Madridom. I naravno da su svi znatiželjni znati, koji je sljedeći korak ove žive legende sporta. Mirovina? Ne, ljudi! Ovaj ajkan još ima puno toga za pokazati na terenu. Mnogi spekuliraju o budućnosti ovog diva nakon nadolazećeg ljeta. Ovdje dolazimo do senzacionalne vijesti koju imamo za vas. Nedavno je predsjednik uprave Dinamo Zagreba, Vlatko Peras, u intervjuu za Indeks otkrio da klub ima ogroman interes da vrati našeg prvaka kući. Ljudi, prije nego nastavimo, ostavite taj lukavi like da ne propustite nijedno ažuriranje ovog slučaja koji obećava potresti svijet nogometa. Sigurno ne želite biti izostavljeni iz ove priče, zar ne? Zato znate što trebate učiniti, zar ne? Lajkajte i dijelite da biste uvijek bili korak ispred. Nastavljajući, Vlatka je rekao, on je u posljednjoj godini ugovora, nazvaću ga ovog zima, naravno. Dakle, kako Dinamo ne bi želio Luku Modrića natrag. I, pogledajte, potpuno razumijemo taj osjećaj, zar ne? Napokon, tko ne bi želio imati takvu legendu u blizini? Pa, navijači, što mislite o ovoj senzacionalnoj vijesti? Hoćemo li ponovno vidjeti našeg dragog Modrića kako sjaji na hrvatskim igralištima? Ostavite svoje mišljenje u komentarima, jako smo znatiželjni čuti što mislite. I prije nego što odemo, ne zaboravite, pretplatite se na kanal da ne propustite ništa iz ove priče koja je tek počela. Do sljedećeg puta, ljudi! Ostanite uključeni i s Bogom!